Golemi požar koji je ovoga vikenda zahvatio Makarsku najvjerojatnije je izazvalo iskrenje dalekovoda, objavila je splitska policija. U Hrvatskoj elektroprivredi ne žele komentirati policijske sumnje, a ako se one i potvrde, naknade štete najvjerojatnije neće ni biti. Iz HEP-a nisu željeli komentirati rezultate policijskog očevida prije službenog izvješća. Direktor makarskog pogona Miroslav Radiš tek je kratko poručio da stručnjaci HEP-a još utvrđuju moguće iskrenje dalekovoda Kraljevac-Makarska. Međutim, da je katastrofalno požaru prethodilo iskrenje dalekovoda, vatrogasci upozoravaju od prvoga dana. Ljudi su vidjeli da je bilo iskrenje dalekovoda i oni su na takav način prijavili požara, može se i po tome zaključiti što je toga momenta nestalo struje. To je potvrđeno i očevidom na mjestu odakle je krenuo požar, predjelu Krvavica Kuk. Osnovano se sumnja da je uzrok iskrenje na dalekovodu prouzrokovano jakim vjetrom. Međutim, moramo naglasiti da je ovo tek početni, da su ovo tek početni rezultati i da će daljnje vještačenje pokazati da li je ovo pravi uzrok. Ako se potvrdi da je iskrenje prouzročila viša sila, odnosno olujna bura koja je na udare puhala i do 120 km na sat, šteta se nema od koga naplatiti. Štetu od 150 tisuća kuna pretrpio je i HEP, no nemjerljiva je ona nastala na golemom području od Promajne do Makarske, gdje je izgorilo više od 800 hektara guste borove šume. Na rubnim dijelovima zgarišta tamo je i danas oko 150 vatrogasaca.